Dakle, imao sam čast razgovarati sa ministricom za poslove Europske unije i za austrijski ustav, koja je i sama pravnica i bila je sutkinja, tako da smo se dotakli određenih tema njenog interesa. Između ostalih razgovarali smo o želji Hrvatske da se Europska unija proširi na nama susjedne zemlje kojima mi pomažemo na različite načine da se približe Europskoj uniji i to već više godina. Naravno, uvjeti moraju biti isti kakve smo i mi, kako je Hrvatska morala ispuniti kad je ulazila u Europsku uniju. Dakle, nikakvih popusta ne može biti. Ne može biti već zbog tih samih zemalja, jer prihvaćanje vladavine prava, iskorjenjivanje korupcije, prihvaćanje određenih činjenica iz novije povijesti i tako dalje su nužne da bi zapravo se te zemlje mogle uklopiti u Europsku uniju. Razgovarali smo mnogo o situaciji u Bosni i Hercegovini, o tome što se tamo zbiva, jer nerijetko u zemljama Europske unije ne postoji dovoljno podataka, pa niti možda fokus interesa nije usmjeren ka jugoistočnoj Europi. Ovaj čas je više usmjeren prema Ukrajini primjerice, a itekako je važno što se događa u susjedstvu Hrvatske, posebice u Bosni i Hercegovini, koja je ne samo po Washingtonskom i Daytonskom sporazumu, nego i po vlastitom ustavu zemlja tri ravnopravna, jednakopravna naroda, dakle Bošnjaka, Hrvata i Srba, što u stvarnom životu nije tako. Objasnio sam joj koji je razlog i zašto je potrebno promijeniti izborni zakon u Bosni i Hercegovini, i to relativno žurno, jer se za prilično kratko vrijeme će biti izbori u toj zemlji i oni se naprosto ne smiju odviti na isti način na koji su se odvijali izbori prošlih nekoliko izbora, gdje su zapravo Bošnjaci birali hrvatskog predstavnika, i to ne samo na razini predsjedništva, nego je važno promijeniti taj zakon da bi zemlja u cjelini funkcionirala. Dom naroda treba funkcionirati u Bosni i Hercegovini onako kako je zamišljen. Dakle, postoji stvarna potreba za promjenom izbornog zakona i ona se vrlo zainteresirala za to. To je profesija na kraju uža i rekla je da će itekako o tome povesti računa. Pričali smo o cijelom nizu drugih prioriteta zajedničkih, ja bih rekao, ali i prioriteta hrvatske politike, dakle ulasku u šengenski prostor, gdje sam joj naglasio da smo mi zapravo ispunili sve tehničke uvjete za ulazak u Schengen i da mi očekujemo da ćemo do kraja ove godine ući u šengenski prostor. To će biti vrlo značajno, a ona se s time i složila, ne samo za Hrvatsku, nego i za Austriju kao zemlju koja je vrlo bliska Hrvatskoj i geografski, ali i po drugim stvarima, ali i za sve ostale zemlje Europske unije. Naravno, mi očekujemo ulazak u područje eura, to što će se dogoditi za skoro 2 godine, nešto kraće odnosno godinu dana, i to su nekako naši prioriteti koje sam joj pokušao približiti. Tada sam imao razgovore sa potpredsjednikom parlamenta, gospodinom Hoferom, kojeg poznam od ranije, koji je to
je redoviti gost u Hrvatskoj, čak mi je rekao ove godine da će 5 puta doći u Hrvatsku, kao turista naravno, i nas dvojica smo razgovarali o sličnim temama, ali i o nekim drugim temama, uključujući i gospodarske teme. Pokušao sam ukazati na važnost luke Rijeka za središnju Europu, pa tako i Austriju, ali i za cijelu Europu. LNG terminala, vrlo važno nešto u trenucima kad smo svjedoci da zapravo Europi nedostaje energije i da prijeti energetska kriza, da je Europa tijekom niza godina prebacivala svoju proizvodnju, industrijsku poglavito proizvodnju, na Daleki istok i da danas zapravo nedostaje vlastitih industrijskih proizvoda, odnosno da je Europa ovisna o uvozu industrijskih proizvoda ili barem komponenti tih proizvoda sa Dalekog istoka, što sigurno nije dobro, jer se posebno to pokazuje u ovakvim kriznim situacijama kakva je situacija sa pandemijom COVID-19, kada su opskrbni lanci prekinuti ili značajno produljeni, pa počinje nedostajati naravno elemenata za proizvodnju u raznim sferama industrijske proizvodnje. Energetska kriza je nešto što isto tako pogađa zemlje, sve zemlje Europske unije i to je također nešto čemu valja u budućnosti posvetiti pozornost, jer opet što politički razlozi, što razlozi vezani uz pandemiju dovode do značajnog rasta cijena energenata u Europi. To se pak reflektira na sve, na transport, na cijene transporta, na cijene hrane, dakle na doslovno sve. Inflacija počinje rasti i naravno s time nitko ne može biti sretan. Upravo na tragu toga smo razgovarali o interesu koji je pokazao i potpredsjednik parlamenta da se ne samo razvija riječka luka za prihvat roba, negoli da bi bilo itekako potrebno obnoviti, odnosno izgraditi novu kvalitetnu, brzu željezničku vezu između Rijeke i granice Hrvatske, odnosno prema Austriji, Beču i dalje, jer to nije važno samo za Hrvatsku niti Austriju, već vjerojatno za cijelu središnju Europu pa i zapadnu Europu. Na kraju, osim niza drugih tema koje smo se dotakli, imao sam čast i prigodu da budem pozvan da sudjelujem na komemoraciji, budući je danas 27. siječanj, na komemoraciji žrtvama holokausta, gdje smo odali počast žrtvama holokausta u Austriji, kojih je bilo jako mnogo, na spomeniku koji je relativno nedavno podignut i na kojem su napisana imena svih onih koji su u holokaustu u Austriji izgubili svoje živote. Eto, obično sam na taj dan odavao počast žrtvama holokausta u Zagrebu kod Mojsijevog kipa na Zagrebačkom Mirogoju. Ovaj puta, budući da sam se zatekao u posjetu austrijskoj vladi i parlamentu, to sam učinio ovdje u Beču.